koalicije koja se zove Rijeka pravde. Ali moje mišljenje je da smo mi kapi pravde, mi ovdje okupljeni, da su naše stranke potoci pravde, a da je prava rijeka pravde, da su prave rijeke pravde građani i stanovnici Republike Hrvatske, koji ovim putem pozivam da u što većem broju izađu van, da budu ne samo najveća rijeka u Hrvatskoj, nego najveća rijeka u Europi, koja će odnijeti sav talog i sav smrad koji nam se nakupio u Hrvatskoj u zadnjih 30 godina i da ćemo već od 18. travnja, dan poslije izbora, stvoriti Treću Republiku, za koju ću se ja osobno, a vjerujem i svi, boriti. A rijeke pravde, građani, sve građanke i svi građani koji duboko osjećaju u kakvom nepravednom društvu i nepravednoj državi živimo, su ti koji će to odlučiti. Dakle, HSS je po rejtingu upitnih agencija prilično slab, ali još uvijek na istom rejtingu kakav je bio 2016. kad sam ja preuzeo stranku. U međuvremenu se pojavio cijeli niz novih stranaka, mi smo još uvijek tu. HSS je po broju mandata u općinskim vijećima, u gradskim vijećima, u županijskim skupštinama treća stranka u Hrvatskoj. To su činjenice. Ono što mi donosimo, donosimo 9 kandidata na listama, od kojih svi imaju šansu, priliku, a ja se vjerujem i ja vjerujem i da će to tako biti, svojim rezultatom, svojim doprinosom podići ne samo našu stranku, što u ovom trenutku nije bitno, nego cijelu koaliciju, što je nešto više bitno, nego cijelu Hrvatsku, što je najbitnije. Hrvatskoj trebaju promjene, HSS je za promjene. Prije 3 godine sam govorio o Trećoj Republici, sad neki drugi govore o tome i jako mi je drago. Mi smo ti koji smo se prije 3 godine zalagali da Hrvatska jest zrela, smatrali da je zrela za Treću Republiku.